Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, dragi moji prijatelji, prvašice i prvaše, evo sada neki mediji, u stvari neki portali, objavljuju da je uzbuna na pravnom fakultetu. Ne mogu pronaći diplomski rad Sandre Benčić. Prvo, Benčić laže da je ona kandidat za premijera. Takvi izvori ne postoje. To je laž, to je prevara, hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati. Ali ona na takav način želi doći do medija, da svi mediji samo o njoj govore. Drugo, ona je iz stranke Možemo, ovoga Tomaševića. Vidimo kako vode grad. Takvi bi, nesposobni kadrovi, koji nemaju jednog radnog staža, vodili u hrvatsku državu. I sada je panika. Narod.hr, znači web portal, je poslao upit pravnom fakultetu i oni ne mogu pronaći diplomski rad. Diplomirala je u 36. godini, 2014. godine, ako je uopće diplomirala, to se još ne zna. Na drugoj godini ponavljala je jedanput, a na četvrtoj godini čak 3 puta. I takva bi bila premijer, predsjednik Vlade Republike Hrvatske. Zamislite vi to. Sada u Vukovar umjesto Pupovca bacila je vijenac četnicima, agresoru nad hrvatskim narodom. To je jedno smeće, peta kolona u Hrvatskoj. Ideologija komunistička, bolševička. Takvi pate za Jugoslavijom. Ne vole oni Hrvatsku, ali htjeli bi živjeti od Hrvatske. Htjeli bi živjeti od naše borbe. I Dražen Keleminec i mnogi su branili i oslobađali i stvarali hrvatsku državu. A sada takvi neprijatelji hrvatske države žive od naše borbe. Mnogi su pali za Hrvatsku, a ona u Vukovaru baca vijenac za one koji su ih ubijali. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, kada vidite Sandra Benčić, bježite od toga što dalje. Zaokružite autohtonu Hrvatsku stranku prava, jer mi ne možemo u medije, a oni mogu u medije zato što iza njih stoji Soros, krupni kapital u Hrvatskoj. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, znači, nema diplomskog rada Sandre Benčić. Ajde, ako nema državno odvjetništvo, što se čeka? Ajde, da vidimo. Da li ima, da li nema. Hrvatska javnost to mora znati. I treba znati. Zato državno odvjetništvo, krećite, radite nešto. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku, bez borbe nema slobode. Hrvatsku ćemo vratiti narodu kad tad, zajedno s Isusom Kristom. I nikad nam neće zabraniti naš pozdrav takvih kakva je Sandra Benčić. Bog i Hrvati, za dom spremni, Hrvatska Hrvatom. A ja se odjavljujem s našim pozdravom, za domovinu spremni.